Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori Pater Mijo Nikić Isusovac, bojna oprema Božja. Sveti Ivan apostol kaže da je Isus došao da razori djela đavolska. Isus je na križu pobjedio Sotonu i uništio njegovo kraljevstvo. Opredjeljujući se za Isusa i njegovo kraljevstvo, postajem nedohvatljiv za Sotonu, on mi ne može ništa. Iako će navalivati na me, ali ja sam pobjednik kad sam tako sjedinjen s Kristom. Kad mu samo spomenem ime Isusovo i doista povjerujem u Isusovu prisutnost i snagu, đavao mora odstupiti od mene. Kad prihvatim križ na kojem je đavao pobjeđen, đavao mi tada ne može ništa. Svi koji oko vrata nose posvećen križić na lančiću, dobro je da na to često misle, da s vjerom i ljubavlju ponekad i poljube taj križić, obnavljajući se pritom u vjeri kako je sotonska sila pobjeđena upravo na križu, na kojemu je Isus iz ljubavi prema nama dao svoj život i nas otkupio. Sveti Pavao apostol u poslanici Efežanima govori o duhovnom naoružanju kršćanina. Znamo da rat dobiva onaj koji ima jače i savršenije naoružanje te bolju ratnu taktiku. I đavao ima svoje naoružanje i svoju taktiku. To su laž, pobuna, oholost, kršenje Božjih zapovjedi. Nasuprot toj đavolskoj ratnoj opremi, sveti Pavao poručuje kršćanima: obucite se u bojnu opremu Božju da se mognete suprotstaviti đavolskim napadima. O tome govori u poslanici Efežanima u 6. poglavlju. Evo što sveti Pavao predlaže i na što nas poziva. Najprije kaže: stojite čvrsto. Đavlu se treba odmah čvrsto suprotstaviti. Dok počnemo s njim pregovarati i pomalo mu popuštati, već smo stradali, jer je on mnogo inteligentniji i lukaviji od nas. S njime nema kompromisa. Nadalje, sveti Pavao preporučuje: opašite svoje bokove istinom. Đavao govori laž, on se boji istine, jer ga ona razotkriva i poražava. Zato budi hrabar i uvijek govori istinu i đavao te neće moći zavesti. Dalje Pavao preporučuje: obucite oklop pravednost. Budite pravedni, nemojte sebično tražiti samo svoje interese. Podijeli pravednu plaću svojem radniku. Podaj svakome pravedno ono što mu pripada i uvijek ćeš biti u milosti Božjoj. Đavao ti tada ne može ništa. Obujte noge spremnošću za radosnu vijest mir. Slijedeći je savjet svetog Pavla. To znači da ne ideš samo za svojom koristi, nego stavi na prvo mjesto Boga i njegovu radosnu vijest. Navješćuj ljudima mir Božji, pa ćeš i ti imati mir u svojoj duši. Traži najprije Boga i njegovo kraljevstvo, a onda će ti Bog dati snagu kojom ćeš nadvladavati đavla i njegove sluge. Pavao se izražava vojničkim jezikom, pa nam nadalje savjetuje sljedeće: u svemu uzmite veliki štit, vjeru. Njime ćete moći ugasiti sve goruće strijele zloga. Prihvatite kacigu, ono čime se spasava, i mač duha, to jest riječ Božju, sa svakovrsnom prošnjom i molitvom. Molite u jedinstvu s duhom u svakoj prigodi i k tome bdijte sa svom ustrajnošću i svakovrsnom molitvom.
Evo, dragi prijatelji, pravog ratnog savjeta u borbi protiv demonske sile. Sotona je moćan i želi uništiti čovjeka, ali zadnju riječ ima Bog koji ljubi čovjeka i koji ga želi spasiti.